Dobrodošli u 55 minuta kod Željke Markić. Hvala što pratite moj YouTube kanal i važne teme o kojima mislim da trebamo razgovarati, razmišljati i e, svi sudjelovati u traženju rješenja. Moj današnji gost je profesor Stjepan Šterc, e, ugledni, poznati, vrlo poznati e, hrvatski znanstvenik i demograf, čovjek koji je na potrebu za uvođenjem demografskih mjera počeo upozoravati onda kad je malo tko u javnom životu uopće razumio o čemu on govori. E, mislim da je e, današnja e, situacija i u gradu Zagrebu i u Hrvatskoj e, dovoljan razlog da e, porazgovaramo o bitnim pitanjima. E, puno hvala Stjepane da si našo vremena i e, idemo odmah se pozabaviti onom mjerom koja je sada u žiži javnosti, koju si ti sa svojim kolegama osmislio, a to je mjera roditelj odgojiti. Da, ovako, dakle, u tome su sudjelovala četiri se profesora, da se zna. Da, ja. reci, reci, Dakle, nije to bila isključivo jedino politička priča i ono što je vrlo često ide, dakle, da je to napravljeno zato zbog političkih razloga, da se dobije lokalni izbori i tako dalje, nego naprosto ja ću čak i, i, i ispričati što se dogodilo Molim na samom te. početku, da dakle s obzirom da a, su trendovi demografski katastrofalni u hrvatskoj jel, i projekcije su još gore i kako se to između ostalog ne zaustavlja onda sam ja otišao na razgovor kod dakle gradonačelnika grada zagreba pokojnog milana bandića i rekao sam otprilike milane hrvatska nestaje ti si glavni grad jel, hrvatske ne možeš to mirno promatrati jel? i onda on meni odgovorio onako ja sam ostao totalno iznenađen načinom na koji mi to odgovorio on meni kaže Uh, uh, slušaj ti Šterc, nemao mi kaj o tome razgovarati. Ja sam onako ostal totalno iznenađen, šta je to, kaže, to je najvažnija stvar u državi. Isti čas je donio odluku jel, o sljedećem koraku koji se zove Ured za demografiju jel, i, i, i praktički zgajaja, i ga ono je iza toga ono vrlo brzo i formirao i prihvatio je to, ja, ja moram priznati ovdje, dakle potpuno iskreno otvoreno, bez obzira što se sad prema pokojnom Bandiću ide s različitih strana i što ide, jel, ali oko ove problematike je bio nevjerojatno afirmativan. Čak što više, to što je napravio dakle, na razini Zagreba, je stalno insistirao pravo da se napravi na razini države. Tako jaz, on je, on je upućivao neprekidno. Pa i prošle godine, na početku 2020. poziv je. vladi andreja Plenkovića da to istu Isto mjeru napravi, ili da. da ju malo modificira, ali digne na nacionalnu... da. I nezim. tako da ovaj, dakle, politizacija oko toga je potpuno nepotrebna. Pre sve zato što se radi o najvažnijoj problematici današnje i sutrašnje Hrvatske, a ja bih rekao da je demografska i migracijska problematika i ključna problematika Europe. Prema tome, dakle, to postaje strateški nacionalni problem broj jedan i svi moraju shvatiti između ostalog da se ključne mjere moraju između ostalog donositi primarno prema e, revitalizaciji stanovništva Hrvatske i naravno grada Zagreba, a tek onda na osnovu toga dakle, radi se ostale koncepcije razvojne i tako dalje. Zašto? Zato što je stanovništvo najvažniji dio i faktor ili čimbenik svakog društva i prostora. To ne može niko negirati. No, neće valjda. I s druge strane da je u tom stanovništvu su najvažnija djeca. Zašto? Zato što djeca jedina donose budućnost. Jel? I naprosto je, svima mora biti jasno da, da ta djeca, jel sad rođena, će osiguravati temeljne sustave svima onima koji sad o tome odlučuju, jel u budućnosti, od mirovinskog, zdravstvenog, obrazovnog i tako dalje, jel, tako baš hoćemo i financijskog i na tome se mora temeljiti svaka koncepcija, dakle, gospodarskog razvoja Hrvatske. S druge strane, čak i u ono vrijeme prije 90. godine, na osnovu marksističke ideologije, se tvrdilo da gospodarstvo ima dva ključna faktora, oni su to zvali proizvodne snage i sredstva za proizvodnju jel dakle te proizvodne Sećam snage to, da. to su bila pa da, da. Je, terminologija To su to bila, nama u školi da. ono da. dakle proizvodne snage dakle to su ključni faktori je ljudi to je ta populacija o kojoj mi stalno govorimo i ako ona nestaje pred našim očima a hrvatska nestaje jer je ušla u demografski slom a to znači da nema gotovo ni jedan parametar jel, pozitivan niti jedan trend i tako dalje to mora zabrinuti svakog racionalnog u ovoj zemlji i mi da to iz političkih svjetonazorih, ideoloških ne znam religijskih etničkih i tako dalje sfera, nego naprosto to staviti u središte nacionalnog interesa. Dobro, ti si onda sad, dakle, samo da sad htjela sam razgovarati o, o mjeri odgovoru. Ma ne, ali idemo sad i ovo reći. Dobro, ali ovo što ti govoriš je toliko očito da. sada, ti si to govorio godinama, ali sada je to vidljivo u svim ovim da. trendovima koje pratimo. Kako ti tumačiš da nema reakcije na to? Da premijer Plenković, da vlada, da nema, da, ne, da oni ne zovu tebe i tvoje kolege, druge sveučilišne profesore koji stalno o tome govorite i, i ne kažu vam daj napravi mi mjere, mi ih uvodimo za mjesec dana. E, dakle ovako, e, ja sam e, njima pa i njemu, ja dok išao na izbore unutar HDZ-a, unutar hdz tako i kad ješao na nacionalne izbore, ja sam radio strategiju demografskog razvitka ili demografska revitalizacija, kako smo to znali, zvali. Jel? Prema tome nisu sve znali. Ja sam držao predavanja na klauzurama. Jel? E, što, dakle, klauzure su zatvoreni, zatvoreni sastanci, sastanci unutar stranke, političke ta, stranke, stranke ta, tako, gdje si ti njima sve ovo što sad govoriš objasnio. Da, jasno, da. U grubim crtama, I to isto da. tako vrlo rezolutno i tako dalje. Uglavnom su da. ono se smijali to, jel? na moju rezolutnost jer sam ja čak iz, između ostalog i prozivao i tako dalje. Jel? I dakle, sve su znali i pri sastavljanju prve vlade on je mene pozvao na razgovor. Andrej Plenković. Da, mm. i zajedno s Božinovićem. I e, otprilike je to bilo, dakle, da ja prihvatim tu činjenicu, jel, da ne bi bilo dobro da, recimo, ja idem u izračnu vlast, jer sam se nastavnik i tako dalje, da to neko ide iz političkog sustava, da to bude gospođa Murganić i tako dalje, jel? i na što sam ja ono ostalo totalno zatečen, ne mogu vjerovati, dakle da neku osobu koja blage veze nema o tome, sasvim slučajno dodirje tu problematiku, da ju stavi na čelno mjesto, dakle gdje će usmjeravati ja bih rekao ključne procese ili, ili, ili postupke pojedinih resora. Dakle, gospođa Murganić je do ta, imala tada, samo da se podsjetimo, ona je ministrica bila u prvoj vladi Andreja Tako Plenkovića da. kad je došla na vlast. Ona je inače vodila u Karlovcu vrlo uspišno jedan dom uh, umirovljenika. Do starje, da, da. Uh, bila je članica HDZ-a iz Karlovca i ona je postavljena na čelo dakle ministarstva koje se trebalo baviti demografskim Tako mjerama. Je. Ja bih rekao čak ključnog ministarstva. S tim da moj prijedlog i nije bilo klasično ministarstvo, moj prijedlog se zasnivao zapravo na, na izraelskom modelu jer izraelska vlada ima imigracijski ured, to je njihov strateški ured na čim je čelu potpredsjednik Vlade koji čak između ostalog, ja bih rekao ono procjenjuje odluke pojedinih resora i jesu li te odluke u interesu jel strateškom izraelske populacije. je ljudi su i njihov tako strateški je, tako, interes, je, tako, Izraelci, da, tako, židovi da je, oni dolaze. I onda se ja za zapravo da mi u taj ured skupimo nekoliko postojećih ureda, jel Ured za Hrvate izvan Hrvatske, maticu iseljenika pa taj ured je za demografiju, so, da ne bude to ministarstvo, nego ured za demografiju i da to bude taj strateški ured. Nisam ja naravno tražio da ja budem pod vlade i tako pa, dalje, jel? Mi. Međutim, ovaj, e, nije se to prihvatilo. Zašto? Odnosno, za, zašto smo mi to predlagali? Zato što proučavajući taj model i proučavajući, dakle, e, izraelske zapravo odluke vezano za to, i jedne još druge države Irske, smo shvatili zapravo da je to ključ, e, jer onda vi postavljate osobu iznad resora i ta osoba može onda usmjeravati postupke Tako koje su donesene na strateškoj razini prema pojedinim resorima i oni to moraju izvršavati kao izvršna vlast jel međutim to do... da se uveže uh, da se sve vezano za stanovništvo Tako je poveže Tako je da i to kroz potpredsjednika vlade jel? a on je izravno odgovoran premijeru jel dakle nije to prihvaćeno i onda se dogodilo uh, to da su oni meni predložili uh, da ja budem savjetnik premijera, jel? ali da, da, da ostane na faksu i tako dalje, nego kao formalno savjetnik premijera, jel? Našto znači, se ja ono potpuno isto ostalo ponovo začuđen i tako dalje, jel? E, zašto? Zato što meni ne treba forma, jel? jer ja tu ne znam, nekakvu javnu formu ispunjavam i kao sučni nastavnik. ja mogu imati javnost nezavisno od stranke, partije i tako dalje, jel? S druge strane, vrlo vjerojatno bi tražio od mene da stojim ko stup kad on daj intervjuje da intervjuje tamo i tako dalje, ili recimo da što je meni bila još najveća katastrofa, da se moramo bući u kravatu i, i tamo ono ostajati, razumijem? I onda se ja rekao... Ne. Još bi izdržao stajat ko stupali na I onda sam ja rekao, mislim, ok, mislim, to nema nikakvog smisla i tako dalje, to je prevažna stvar da se pa mi tamo ono, poigravamo s tim. Stvar. I tako se to između ostalog dogodilo, jel? I onda se ja otišao, dakle, na, sad ne znam koliko vremena prošlo, jel, kod gradonačelnika, dakle, to, je, to, je, to, nije, to nije bila inicijativa isključivo politička, to je bila inicijativa koja je dolazila, dolazila iz, dakle, sveučilišne razine, i on je to prihvatio i tako dalje a ja moram čak i reći dakle kako smo uopće koncipirali tu mjeru i kako je to počelo pisanje same strategije Dakle Mislim, mjere je... roditelji da, odgojiti da. nisi uspio da. dakle na nacionalnoj razini sa uh, aktualnim premijerom postići ono oko što ti je bilo što si se se nado postići a to je jedna umrežena uh, dakle aktivnosti vezane za obnovu stanovništva u Hrvatskoj tako je, tako je. i onda si odlučio se obratiti gradonačelniku najvećeg hrvatskog grada u kojem je. živi četvrtina tak, tak. stanovništva. Ali al se mora sljedeće, ja sam njima rekao, gledajte ovako, nije to sad pitanje demografije to je pitanje ukupnog razvoja hrvatske Tako Hrvatska, je jel? Naravno. Dakle, od, dakle ovi negativni demografski parametri će između ostalog zaustavljati razinu gospodarskog razvoja tako dakle, je. dakle to je potpuno logično jel i to manje više sad iz svih granskih područja znanstvenih prihvaćaju nije, nije to sad, jedino što ne prihvaća politika jel i onda smo mi ali i onda smo mi dakle okupila se ekipa tamo tu je bilo četiri sveučilišna profesora između ostalog jedan od njih je bio i Marin strmota jel sa ekonomskog fakulteta i tako dalje koji je izišao iz koji je... O, to je sad posebno čak to, to, čak možemo spomenuti dakle, pa da se to dogodilo, jel? Da. I ovaj, onda sam i radio tu strategiju i, i, onda kak se ja došao zapravo, dakle, ja sam išao na, na jedan kongres ginekologa u Osijek, sad, ne znam koliko je to bilo prije, ne znam, 5-6 godina možda, i e, ja sam tamo održao uvodno predavanje njima, i, i ali sam mi postavljao neka pitanja da mi to javno odgovore na kongresu, jer, se, djel se to se radi o znanstvenoj razini, nema tu politizacije i tako dalje. Od toga, kad počinje život, koje žene rađaju najviše, koje žene rade najviše abortusa i tako dalje. I oni su mi to jasno odgovorili. I oni kad su meni rekli zapravo da najveći broj abortusa statistički rade žene koje već imaju dvoje djece, onda im bi bilo logično da već se to dogodi. Žena ostane trudna, jel? I ona odlučuje šta će se dogoditi, jel? Ako odlučuje zbog stambenih, financijskih, radnih i tako dalje, to je odgovornost društva, pogotovo društva koja demografski pa, nestaje, I tu nemamo kaj... I, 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 I na koncu smo onda, dakle, shvatili zapravo da dakle, treba dati poticaj u toj situaciji da ta odluka bude... Uh, Za život, ne, da se osoba da, odluči, et, odnosno da kaže, ok, imam sad neku sigurnost, mogu imati i treće dijete. Tako, tako, tako da. E, i onda smo išli dalje, onda sam ja zapravo malo analiziral uh, stavke Zagrebačkog gradskog proračuna i državnog proračuna i uspoređivao sam zapravo koje bi eventualno stavke bile manje važne od, recimo, ove stavke. Jel? A negdje je bila procjena da se ide negdje između 3 i posto državnog proračuna ili zagrebačkog proračuna. Čak se ja predlagal u jednom razdoblju unutar sustava, je tako, je, po, deličjog, sam predlagal da mi negdje do 4% državnog proračuna izdvojimo za tu problematiku revitalizacijsku i na razini nacionalno, jel, što bi bilo, bilo vrlo vjerojatno negdje 3, možda negdje oko 4 milijarde i tako dalje, međutim, gospodarski tim tadašnji, jel, i buduće vlade, je, ali tada prije samih izbora, je rekao da oni to ne mogu, da oni za to nemaju novaca i tako dalje. Ja li rekao, gle, mislim, ovo je državna strategija, vi ste izvršitelji, vi zapravo trebate izvršiti ono što mi u principu dogovorimo, jel? Ali to je otišlo sve, dakle, u potpuno Klijom drugom smjeru, smjeru I, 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 I velika je politizacija bila oko toga, tako dakle, da se ništa nije dogodilo. Puno sam ja tu nije imao pitanja još postavljam vezano za porezni sustav, recimo, Posljedeće pitanje, dakle, zašto uopće imamo isti porez u svim područjima u Hrvatskoj? Mi imamo neka strateška područja koja su nam prazna, da moramo nagraditi ljude što tamo uopće žive. Tako, što žive ja, tamo, tako. Onda imamo neke djelatnosti koje su nam izuzetno bitne za ukupni razvoj Hrvatske, a neke nam nisu toliko bitne, jel? A te koje su nam bitne i koje su zapravo temelje na prostornom potencijalu Hrvatske, dakle, ti moraš njima ukinuti porez. Recimo, jedno od mojih pitanja je bilo, na primjer, u Brdsko-planinskom području, dakle, moja je bila dilema, dakle, da je vrlo vjerojatno uh, ukupni PDV iz Brdsko-planinskog područja našeg možda negdje 7 do 9% ukupnom proraču, jel? ukupno PDV u Hrvatskoj. Tako je. I onda su meni stručnjaci rekli, šta je s tebi, kako, pa to, to je tek negdje oko 1%. 1% samo šini taj PDV, -da. da. zašto, šta će vam PDV u tom području? Dakle, otvori taj prostor, dakle, usmjeri nekakve procese i tako dalje, jel? I naravno, zašto imamo iste poreze za sve ovaj, každa, za obitelji? i brojnost obitelji. Zašto? Zato što uh, brojni obitelji osiguravaju te, sve temene sustave države i, i ta djeca, jel, koja su u, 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 rođena u, u takvim obiteljima su zapravo temelj budućnosti Hrvatske. Ja? Dakle, u principu ono što si ti predlagao je bilo da one obitelji koje imaju više djece, koji ulažu više novaca i vremena u podizanje uh, većeg broja ljudi, budućih, uh, dakle, radnika, liječnika, da, profesora, uh, platiša poreza učenika u Hrvatskoj, učenika i svega, učenika da, i svega da. da njima, da im se prizna taj njihovo ulaganje u zajedničku budućnost cijele Hrvatske i da se smanje da. porezi. Je to je to, dakle ni, ni, ali šta, šta je to ta ideologija gleda isključivo jedino to dakle kroz djecu povećanje obitelji i tako dalje ne to se mora gledati između ostalog i na budućnost hrvatske pa naravno ja to, je, to je ta ali u konačnici za... ljudi ono što sam ja mislim drugim istraživanjima vidjela i ono što su strategije u uspješnim državama kao što, su, kao što je na primjer mađarska koja je promijenila trendove Lj nitko ne ide, ne usmirava te mjere. Na one ljude koji ne žele imati djece. Pa da oni koji niko, silima, niko ne, dakle, svi ne svi usmiravaju mjere na one koji žele imati više djece, ali ih ekonomski I opet faktori odvraćaju. to odluka odvraćaju. tih ljudi, tih tako obitelji. Je, Nije to... Jel, ja sam čuo sad ovih dana jednu nevjerojatnu izjavu, dakle, od osobe koja je saborska zastupnica, dakle, da ganjanje broja djece i obitelji je ovaj, nedopustiva ne, ne popularna. Mislim, kako to može uopće izjaviti? To je, to je rekla gospođa Keki. Da, mislim, to je, je, to je jedna diskriminatorna izjava je u kojoj je ona rekla da se uh, ne, ne, da, da, ganjanje, ganjanje da. obitelji veliki da imaju djece da, da to ne daje rezultate. Da, da, pa to da, je toliko ne, ne, ne. nevjerojatno da netko to izgovori. I pojam, pa jeste tako potrebljavati i tako dalje. Dakle, to, ali to sad, sad, pokazuje koliko je to ono duboko ušlo u ideologiju. I sad ako vi imate anacionalni pristup, dakle u, u nekoj političkoj opciji i tako dalje. Ja nemam ništa protiv toga, to je tvoja izbor i tako dalje, jel? Ali ne možeš to, dakle, prenositi na ukupnu populaciju, jel? I ne možeš to, dakle, vezano za to je to kakva će Hrvatska podušnost biti, Tako jel? je. Naravno, ali s druge strane, pokazalo se i kad govorimo sada o gospođi Kekin koja izmožemo i o gradonačelniku Zagreba koji je najavio kroz, dakle, proces javnog savjetovanja da će ukinuti ovu vrlo uspješnu demografsku mjeru, moramo reći da se isto tako da su u kampanji za vlast u gradu Zagrebu, da je izričito u nastupu u direktnom prijenosu e, tada kandidat Tomašević rekao da oni niti će modificirati, niti će ukidati mjeru za postojeće korisnike. Dakle, e, ta priča da oni danas imaju legitimitet glasova, to nije istina. Oni su, on je izričito rekao da neće to raditi i vjerojatno na račun toga dobiju dio glasova. Naravno da je dobio. Meni su se javili neki roditelji odgojitelji koji su glasali za možemo računajući da će oni provesti stvarnu reformu a da neće dirati u obitelji a, koje donose budućnost zagrebu. Oni su I ja oni su čak i u koaliciji. Tako, šta je, šta sa drugom šta je to drugom Što Šta je to drugom Pa čekaj, mislim, čemo, dakle, što, kakve to veze ima što si ti ljeva politička opcija? Na, Mi ne. svi živimo u društvu koji se dalje zove Hrvatsko i svi živimo u prostoru koji se zove Hrvatska. Dakle, nama bi svima trebao biti interes budućnost te zemlje. Jel? Jedino ako se između ostalog ne misli da će se sve ove negativnosti između ostalog natoknadživati isključivo kroz imigraciju stanovništva a zapravo, ako baš hoćemo, zamjena ili substitucija stanovništva je krajnji završni oblik demografskih negativnosti i ne mogu zabraviti da je ona prije dvije godine Hrvatske počela. Dakle, mi imamo zadnje dvije godine, otprilike negdje oko pet tisuća ljudi iseljenih, kojih mladih, obrazovanih, mladih obitelji s djecom i tako dalje, imamo useljavanje negdje na razine 34.000 tisuća ljudi. Šta je to neko zamjena stanovništva? I sad vi napravite projekciju čisto linarno, ne trebate nikakvu drugu, u sljedećih deset godina, šta će to dogoditi? Mislim razumijete, to je to su nevjerojatni procesi i ovaj i, i sad bih se ja vratio na ono što ste vi postavili pitanje zašto to 30 godina traje. Ako nešto traje 30 godina, ja se uvijek pitam, valjda pa to slučajno. Tako ja, slažem ja. se. To je logik, pa logičko se. pitanje. Pa, pa mislim sve. mi sad gledamo uh, Andri Plenković neprekidno svaki dan i gospodin Božinović s kojim ste vi razgovarali vezano za Covid uh, neprekidno nam uh, iznose znanstvena istraživanja je, što znanstvenici govore. Podatke svaki dan. sve da, podatke je, svaki je, dan. A s druge strane uopće ne čuju i ne provode što im znanstvenici je. govore poput vas, poput gospodina Strmota i drugih kolega, svi vi isto je, govorite ustvari. E, tu postoji konsenzus znanstvenik je, postoji, iz kojeg goda ste e, političkih nekakvih miljeja, svejedno, jel, vas ne čuje. Dakle, da, ne čuje vas već ne, šest godina. Ne, ne, dakle, što to govori? To, to, zapravo govori da to nije baš slučajni pristup. Jel? Dakle, tako, tako da ovaj, e sad gledajte, ima tu različitih teorija, sad mogli bi čak i ući u nekakve teorije kako oni to zovu zavjere i tako dalje. Jel? Ok, dakle, uglavnom te analize dosad nisu znanstvene, nego su publicističke i tako dalje. Jel? U principu se svodi na, na pitanje kome je namijenjena istočna jadnostka obola jel i sad kad vi recimo radite malo analize projekcije i tako dalje možete puno za pravo pitanje postaviti mislim zašto se to ne čini jel? i ne možete to isključivo propisivati neznanju neodgovornosti pa čak i ne anacionalnom pristupu i tako dalje nego mislim nešto da je dobar, čudno ne znači, je da ako ti netko da. da se radi kad, kad gledamo obitelj e, ili firmu kad ti dođe neki neovisni stručnjak i kaže ti gle tvoju firmu ugrožava ako ovo ne riješiš firma će ti propast pa čudno je da čovjek koji vodi firmu na, naravno, na to ne reagira. Da, naravno, da, naravno, odnosno, ili iznese protuargumente ili počne provoditi tako ono što je, to sprječava. Jer ovo recimo što mi sad doživljavamo na političkoj razini, ti protuargumenti, protu to je politizacija, ništa, Ma ništa da, drugo. Jel? Da, e, tako da ovaj, cijela priča ono, jest da je ona složena, jest da oni vrlo često nama pregovaraju ok, dakle klasična demografska revitalizacija kroz populacijski model Treba vremena, to je točno, sve u redu. Dakle, dok ta djeca rođena uđu u radnu dob, treba 15 do 20 godina. Ali postoji drugi model. Postoji model takozvane selektivne imigracije Hrvatska je tu zapravo u, u ovoj varijanti sad čak i u prednosti. Zašto? Zato što ima e, veći broj stanovništva u iseljeništu nego u domicilnom prostoru. Jel? I kad je to tako, ti kroz poticanje modele možeš između ostalog e, e, useljavati i to stanovništvo. I koga useljavaš? Useljavaš u pravilu u migracijama mlado stanovništvo i tako da je obrazovano s djecom i tako dalje. Ako ti između ostalog dobiješ proces useljavanja dakle, te populacije, ti dobiješ revitalizaciju odmah. zato što oni odmah dođu sa djecom. više u mandatu od četiri... Godine. I još ako to usmjeriš prema recimo prastim hrvatskim prostorima u kojima ukineš neke poreze, poreze tako dalje, na i otvoriš jedan model. To je recimo napravila Irska jel? i vrlo zanimljivo je da su mene čak i obe zemlje pozvali na razgovor. Irska i Mađarska. Da, vele poslanici njihovi i tako dalje. Jel? Dakle, ni, ni, nisam to u javnosti, ja to govorio, naprosto niti neću, zato što jer je naprosto i njih zanimalo šta se, nije samo zanimala Hrvatska, njih je zanimala Europa, što će se događati s velikim migracijama. Naravno. Jer taj migracijski pritisak na Europu će biti stalan, a test je bio 2015. godine. Tako jel? Je. I tad se, između ostalo, su nestali su granice, suspendirali, suspendirali su ustavi država i tako dalje. Jel? To što ništa je prolazilo, bez dokumenata bez ičega. Tako da ovaj, to objektivno postoji, ja bih rekao, ključni problem i mislim, nema se njega isključivo rješavati ne znam političkim putem mislim da. to se mora to se mora shvatiti da je to temelj e, opstanka i razvitka jel i e, prema tome se moraju usmjeriti e, ja bih rekao ključne mjeri mjere sustavi dakle ako prema tome se ne usmjeri porezni sustav sve ovo što se sad radi, mi smatramo demografije da su to tehničke mjere, jel' dakle, ne, nek se niko ne uvrijedi tako dalje. Recimo, ne znam, jeći dopla, da, tako da, ovo da. Da, o, o a, O apn bi mogli još isto puno toga progovoriti. Zašto? Zato što u ovoj situaciji pražnjenja Hrvatske izvan gradskih prostora, da je, ne znam koliko gotovo dvije trećine e, APN, APN-a ih podava u velikim makroregionalnim centrima. Mislim, šta to pokazuje između ostalog, Ali ću spomenuti još ovo... Odnosno, kasnog... čekaj samo da na ovome, da. Da ovo ne prođe. Dakle, ti u stvari e, smatraš da je loše da se e, APN skoncentrirao na zadržavanje gradskog narano, stanovništva, narano, samo njega. Narano, a istovremeno će nama sad i popis stanovništva pokazati da se prazne sela. To je glavno. Da. Jer ipak u gradove dolaze ljudi iz sela, pa se to... Unutrašnja migracija tako je prema regionalnim centrima. Je, tako to je jasno da. Ali spomenut ćemo i popis. Jel? Da, da. Možemo, može, Ali da. ne da. samo da nekako zaokružimo ovu temu, mislim, ne možemo i zaokružiti, ali da samo se gledamo. Ali ako sad uzmemo ovu situaciju, dakle, konkretne mjere koje se treba početi provoditi ovo što si rekao imigraciju dakle što, što bi trebalo provesti, što bi imalo odmah učinak vezano za privlačenje hrvata izvan hrvatske da, da mi, dođe. mi moramo postaviti dakle selektivnu imigracijsku politiku dakle taj pojam selektivna ne veže se on samo za tako kažemo neke politike i tako dalje on se veže za sve uređene zemlje Dakle, sve uređene zemlje vode selektivnu imigracijsku politiku. Uvoze ono stano ništa što im treba. treba. Da, pa naravno, je, za sve države. Kriha, I Njemačka uvozi tako one koje im treba i Francuska, tako. Da. E, to je, to, to je dominantno, jel? Dakle, da. dakle, selektivna imigracijska politika, jel? I sad recimo, uzmimo Irska, ta nije ona rekla svojim misljenicima koje to je njihovo veliko bogatstvo, da. tako dalje. ima ga i Hrvatska dalje ima I Hrvatska osim Mi ćemo to ima dokazati da. kroz neke brojeve jel nije ona rekla uh, vratite se vi u Irsku Tako nego je napravila je. poticajni model da su oni shvatili da je njima jednostavnije i isplativije poslovati u Irskoj nego u zemlji sadašnjih prebivanja. Je. I to je vrlo jasno. Oni su čak donijeli odluku jel oslobađanja dakle, poreza na dobit na deset godina, svaku investiciju u irskog je ništa. Jel. Danas je irska najmlađa populacija, danas Irska ima vrlo vjerojatno negdje možda do 10% posto ukupne populacije koja nije identitetska irska populacija ali ima jedan podatak sad za irsku dakle pola stanovnika, stanovnika imigranata koja se useljava u Irsku, useljava se zbog rada, a druga polovica se useljava zbog obrazovanja oni se obrazuju u Irsku, dakle, Irska daje poticaj između ostalog za obrazovanje i to je stanovništvo, dakle, potencijalno stanovništvo za buduću migraciju prema Irskoj. To je, to je jedan od najboljih modela selekt, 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 selektivne migracije. Jel? I oni to bez ikakvih problema provode. Jel? Dakle, danas su najmlađa populacija i mogu dobiti kroz selektivnu migraciju koga žele. Jel? Dobi, dobe zapravo iz našeg sustava, ono, našeg, našeg ono, prostora, dobe najobrazovanije Na, vlade, mlade ljudi, Mlade, obrazovane, da, da, obitelji da, cijele da, dobivaju. da, da ovaj, ali e, samo mi još jednom reci dakle da, da, da što se tiče dakle dakle hrvatska što bi hrvatska po ovom irskom modelu dakle selektivne imigracije trebala napraviti konkretno da privuče hrvate koji žive u njemačkoj u da. austriji u francuskoj u americi da ih privuče da, da dođu natrag u da, hrvatsku dakle, ovako, Pr prvo ćemo reći sljedeće dakle, e, dakle procjena negdje da možda gotovo četiri milijuna ima sa različitim oblikom identiteta naših ljudi vani Procjena je da negdje vrlo vjerojatno imaju čak i do tisuću firmi u vlasništvu hrvatskih sredenika koje su svoje robe i usluge digle na svjetsko tržište. Procjena je da ima akademski obrazovanih ljudi više apsolutno broju nego Hrvatska. To je relativno mlađa populacija i tako dalje. Ima reprodukciju stanovništva bitno drugačije nego Hrvatska. Jel? I to, i što je najvažnije, ona šalje gotovo 18 milijardi kuna doznaka u financijski sustav države, odnosno na račune onih koji su, koji su ostali ovdje. Zbog obrazovanja, ne znam, gradnja kuće, uređenje kuće i tako dalje, 18 milijardi, dakle to je više Ko je to na godišnjoj radini, da. više nego što su sve moguće strane investicije. A Narodna banka Hrvatske i, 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 i Svjetska banka su potvrdili da je to nešto više od trećine... Uh, ukupnog priliva a, na godišnjoj razini stranih turista. I sad, dakle, koji je to, koji pa potencijal? Ako potencijal. oni doznaka da. mogu postati 18 milijardi, onda što barem 3-4 puta da. više investicijskih mogućnosti. I sad vi zamislite da imate od 60 do 80 milijardi godišnje, dakle, mogućnosti, dakle, investiranja u Hrvatsku. To bi značilo više nego što sav turizam tako donosi. Tako je, a uz put da. zapravo, dakle, posložiti taj model, recimo, kao što ima Irska, Izrael i tako dalje, jel? i I osloboditi nekih poreza, jel? Pogotovo bi ja investirao na ovim, dakle, raznim brdsko-planinskim, prigraničnim otočnim i tako dalje prostorima i ovaj i, i, jel mi, i mi sad ionako nemamo izravne koristi u proračun od njih odnosno imamo posredne kroz doznake kroz potrošnju i tako dalje jel je tu se čuva kroz te doznake socijalni mir itd. Itd. i tako dalje i tako dalje jel ali dakle pošto vi nemate dakle izravne sad koristi od njihovih investicija šta je tu problem osloboditi dakle e, porezana na dobit njih na deset godina zaposlili bi uvjet postavite zapošljavanje pet domicilnog stanova, pet ljudi domicilnih i tako dalje, jel? I kroz, doda, i kroz potrošnju i dodatne aktivnosti i dodatne poreze ćeš posredno puno pa to je elementarna logika. Tako razumite, je. Jel? Dakle, ne, ti ćeš njima skinut poreze, ali ćeš kroz ova druga plaćanja da. dobivati Tako opet. Je. To i, dobiv... I biti Tako u plusu. Je. Tako je, da. I onda, recimo, imate, mi imamo formalno, imamo uh, vladin ured za Hrvata izvan Hrvatske. Da. Jel? Dakle, ja moram priznati da ja nisam čuo ni jedan ozbiljni dakle, prijedlog vezano za to. Jel? Kak smo, zbog toga smo mi osnovali ovaj studij na Fakultetu Hrvatskih studija koji se zove Studij demografije hrvatskog iseljeništva Jel? i ovaj da mi imamo uh, vezano za tu problematiku javnost jer da nas, nas niko ne može sad spriječiti da mi sa znanstvene razine između ostalog govorimo o tim modelima mogućnostima potencijalima i tako dalje i sad poslije ja vodite jednog i drugog i odsjeka i studija javljaju mi se ljudi iz iseljeništva i kak se sad uh, online varijanta razgovora i tako dalje ja razgovaram s njima oni to više ne mogu gledati u hrvatskoj jel da. i oni svi pitaju mislim šta ćemo konačno napraviti jel? i bez obzira što su oni da tako kažemo ga, gotovo izdani jel dakle nakon ovog devedeset godina rata i tako dalje jel i bez obzira što su pomaknuti praktički politički jer oni sudjeluju gotovo ne sudjeluju u političkom životu hrvatske niti društveno i mislim da nemaju reda nemaju svojih predstavnika i sva tari predstavnika su za pravo iz tih populacije, tako dalje koji mi jako volimo ali nam je ali trebaju imati i, i sad, vi imate tu jednu prime, tako, sad imate tu jednu sad imate tu kaže prigovor dakle drugi druge političke opcije, a oni ne plaćaju porez <laughs> pa molim vas lijepo koliki je od tih osamnaest <laughs> milijardi kuna porez jel na to kroz trošnju i tako dalje a koliki je, koliki je priliv porezni od manjina jel ja? Da. Pa to se da izračunati, pa ja, nije to uopće nikakav problem, razumijete? Pa to je, pa to je toliko do... uvredljivo za mozak da ti imaš osam da. povlaštenih, privilegiranih zastupnika nacionalnih manjina koje nema niti jedna država u Europskoj da, Uniji, oni imaju osam zastupnika, a Hrvati koji uplaćuju 18 milijardi da. svake godine nemaju niti jednog zajamčenog iz drugih dijelova Europe. Ali kad smo još to spomenuli, spomenut ćemo i ovo, dakle ja moram sad reći ovo, dakle ja sam autor izbornih jedinica, ovih teritorijalnih, jel dakle to je bila tako tako i ja sam sa svojim studentima to radio, i ovaj i moram reći sljedeće da zakon dozvoljava odstupanje u pojedinoj izbornici do 5%. E, mi smo napravili sad analizu i e, objavili znanstveni rad oko toga i tako dalje, student e, moj jedan i ja. I ovaj i e, neke izborne jedinice odstupe 15%. posto da. Dakle, oni su već sad, dakle, ono, prot, protuzakonito. Pa protuustavne I protuustavne su, tako su. je. Pa, pa mislim, e, i... Ustavni sud se očitovao o tome tako, da je to potrebno je, promijeniti, tako. ali se dalje ne mijenja. Ništa se ne mijenja i onda smo mi napravili prijedlog za pravo mi smo uh, u iseleništvu uh, predložili četiri izborne jedinice vezane između ostalog za procijenjenu populaciju tamo, jel da, da, da između ostalog, ako imaš uh, ne znam, u iseljeništvu u jednom, jednom ne znam kontinentu ne znam petsto tisuća ljudi, a u drugom ne znam sto tisuća ljudi onda takav odnos mora biti između ostalog jer i uh, vezano za one koji će predstavljati u sabor i, i inzistirali smo zapravo da se hrvatsko iseljeništvo uključi u gospodarski, akademski, društveni i politički život Hrvatske. Ali to se ne, ne događa. Ne, ne. I ne događa se, bio na vlasti HDZ, bio na vlasti se. SDP. Nezavisno ko da. Ali ne događa se, ja ću reći moju, moje mišljenje, ja smatram da se to ne događa zato što će ulazak što bi ulazak većeg broja investitora iz uh, Hrvate izvan Hrvatske unio novu konkurenciju ne. u gospodarstvu ne. koja se ne može politički kontrolirati. I onda više ne ovise ljudi o tome koja stranka im dade nešto, ja, već, sad, da. već ovise o svom radu. Tako je, da. Tako da je to ono, svjesno se, zapravo gotovo je rekao da je Hrvatsko ništa politički neprijatelj, dakle... Tako se postavljaju djel, tako političari. Se, tako, tako se postavljaju prema njima, jel? Tako da mi imamo mi mogućnosti, jel? Dakle, nije to da je sad sve neizvedivo, jel? ok, slijedimo nekakvu logiku, ja sam čak predlagal da pošaljemo u tu Irsku Izrael pet stručnjaka i tako da proborave tamo 5 šest mjeseci i neka nam se vrate sa svim njihovim modelima nazad i tako da. Ali ništa to ne, nažalost ne nema odobraći. političke volje za to, nema političke volje, ali dobro, dakle ti si rekao, ali konkretno, da sad recimo, da. Uh, sine nam sunce, dobijemo nekog ko ozbiljno na vlasti uh, razumije da... Što bi trebalo napraviti? Što bi trebalo napraviti? Dakle ovako, prvo, dakle, taj mora shvatiti da je to ključna problematika Hrvatske sadosnosti budućnosti. Drugo, mora shvatiti između ostalog, ono što smo već na početku rekli, jel, dakle, vezano za populaciju, vezano za djecu i tako dalje, i sukladno, dakle, značenju, mora u operativnom sustavu, odnosno izvršnoj vlasti, dati poziciju, formalnu poziciju za tu problematiku. Jel, meni nije jasno da, da, da mi imamo neko ministarstvo za nešto, ne znam pojma što je, jel, a da mi nemamo za ključnu problematiku. Je. E, I onda što, dakle, je potrebno, dakle, na čelu toga postaviti osobu koja ima prvo dakle čitav niz ja bih rekao ono atribucija koje su važne za to pa ja bih rekao možda od deset ukupnih kriterija da ispunjava sedam od toga da neupitno jel ima identitet hrvatski da ima neupitno između ostalog ali obrazovnu razinu i da sada ne nabrajam dalje jel i naći takvu osobu i na koncu koja ima i građansku hrabrost i koja će, koj, kojemu nije čak ni problem podnijeti vlastitu ostavku ako je jel? Dakle, naprosto dovesti osobu koja ima unutrašnju snagu i, dakle, to provoditi, jel? I dobit će konsenzus ukupne hrvatske populacije, sasvim sigurno dio populacije koja je politički vezana za sustav koji vodi državu, neće, jel? Jer to je interesna skupina i tako dalje, njih ti zapravo o kje mi pričamo ne zanima uopće, jel? je njima super? Je da, je njima Oni ne super? Oni neprekidno žive u, la, u balonu i, je, i nije i br kakav će biti razvoj situacije, ako trebao bi ih biti je. briga. E, nakon toga, dakle, oba revitalizacijska modela uvesti, dakle, klasični populacijski revitalizacijski model kroz e, stimuliranje e, rađanja, jel, i kroz, dakle, selektornu imigraciju, gdje ti praktički provodiš odmah, dakle, revitalizacijski tako. model, jel. Kod ovog prvog modela koji, naravno, treba vrijeme za, za, ono, za dobiti rezultate i tako dalje, jel? je izuzetno bitno da se provode e, sve takozvane tehničke demografske revitalizacijske mjere. Da e, ne znam... Na primjer, e, dječji za svu djecu. Za svu djecu. Bez pa onda, imovinskog da, cenzusa. Pa onda recimo ovaj, porodinske naknade i tako tak. dalje. Pa onda recimo razmotriti, ne znam, besplatne učbenike i tako dalje. Dakle, ima čitav niz tih operativnih mjera koje možeš provoditi. Ali, Ništa od toga neće dati rezultate ako vi prema tome ne, odnosno ako, ako politički sustav je prema tome ne smili porezni sustav. Jel? Da, dakle, porezni sustav je ključ porezni sustav je, to je mađarska da, sad opet je, potvrdila je, sa je, svojim poreznim i ona ima rezultate vezano i za bračnost i za reprodukciju i za ali oni pokazate. su to postigli osam godina, deset da, dakle da, to uopće da, nije da, trajalo 30 da, godina da, kod njih oni su postigli efekt jel su primijenili ono o čemu ti stalno govoriš tako je I s tim da mi imamo kažem ponovit ću to mi imamo tu prednost jer mi možemo kroz selektivnu migraciju i vlastitu identitetsku populaciju, populaciju privući. ok ne, ja ništa protiv između ostalog modela selektivne migracijske politike kako provodi i ostala europa i ona isto idu prema ne znam, potrebama za radnicima i tako dalje, ali to ne, u zemlji koja ima više isiljenika nego stanovnika u zemlji, to ne bi primarno. Da, ne bi primarno. Dakle, nema, jer Njemač, da. da. Njemačka ima, da. Jednaki broj Njemaca koji žive da. izvan Njemačke, kao u Njemačkoj, kao što ima Hrvatska, pa oni bi prvo uvozili jasno, te Njemce. Jasno, jasno. To Zato to... Li, zašto? Zato je, Zašto? Zato je jeftinija njihova integracija da, u naravno. konačnici. Da. Ali zašto je tu nešto pokazalo? Recimo, pokazalo se zapravo da uh, imigracijsko stanovništvo kao substitucija za radnu snagu zapravo više troši iz proračuna nego što je zarada korporacija i firmi kroz tu radnu snagu koja je jeftina da se razumijemo, jel? Ali njihov je proračun toliko velik da on to apsolutno sve može podnositi. I još kad smo spomenuli... O Njemačkoj govoriš. Da. Njemačko. Dakle, čekaj samo, ali nisam ovo siguran da sam dobro te razumjela. Dakle, ka, oni kad uvezu, da. dakle, stanovništvo iz drugih dijelova svijeta, pokazalo se da je oni više troše novaca iz proračuna. socijalne i ostale programe, obrazovne i tako dalje, stambene i tako dalje. Nego, što, nego što, je, što je zarade. Zarade i tako dalje. To su oni sami izračunali i tako jel? Dakle, nismo mi to sad njima računali. Jel? E, I tako da ovaj... Dakle, da, za njih to nije bitno toliko, da. jer imaju puno novaca. Oni imaju proračun, I oni kroz to grade svoju opet ekonomiju. Ali još ekonomiju. treba nešto reći za Njemačku. Da. Vrlo često meni pregovaraju ovoj, ovaj, kak se zove, pa, dakle, treba ono, dje, dječji vrtići, treba ovo, treba ono, treba tehničke pretpostavke, treba osigurati radno mjesto, treba ono. I ja postavljam pitanje dobro. Kad bi Njemačka, da je to izravna dakle, e, e, da, kad bi imala e, Njemačka i jedan demografski problem? Jel ona to sve ima? Sve ima. Može raditi kaj god hoće. Imaju vrtiće, Može imaju da. sve. Sve. I imaju problem. Imaju Prema tome nije to tako jednostavno i jednostavno kako oni nama stalno politički serviraju, jel? Pa da, oni politički serviraju i izgovore da ne bi provodili ovo čem ti govoriš. Ali e, još si rekao, dakle, što se tiče, e, dakle, ovih mjera koje, koje mogu dati učinak, dakle, porezi, stalno to naglašavaš. Daj reci još jednom, što, odnosno, malo mi to razloži. Na koji način, je to Mađarska provela ili na koji način bi trebala hrvatska vlada koja bi razumjela da je ovo strateško pitanje tu raditi? Dakle, ponovit ću ovo što ste rekao za sve ništo. Dakle, u Kiri porez na dobit na deset godina. Dakle, dakle on dođe sa firmom, počne osnoj firmu da. u Hrvatskoj, Došao je, doselio se iz Njemačke. U, ali uvjet je da zaposli nekoliko zaposlije domicilnog dana. Recimo, dakle, doseli da, je. se u bilo koji dio Hrvatske. Danas je, svo, doseli se natrag u Slavoniju, živi je u Njemačkoj. Da. Ima, registrira firmu, Uh, zaposli pet uh, naših slavonaca i ti mu kažeš sve što zaradiš. Sva tvoja dobit na nju ne plaćaš porez. Tako je, da. I možeš, možeš usmjeravati na veće plaće radnicima. Jel? To drugi zovu porezne vaze. Jel? Ima, ima toga i u drugim zemljama. Imate recimo Nje, o, austrija da bi zaštitila svoje alpske pašnjake u, u onim visinskim zonama jel ima takav model jel dakle ali oni, oni različite poreze koje, dakle nemaju recimo ne znam porez e, možda smanjuju pedeve porez na dohodak i tako dobro dalje, ali ja. Zatak, kombinacijom je. smanjenja poreza postižu je da je radi, jeftinije da je, da je tim ljudima je. jeftinije poslova to što si dakle, rekao da. u hrvatskoj nego u njemačkoj dakle, dakle. i onda on ima smisla dakle, doći. to rade i, na, i skandinavske zemlje u svojim boralnim krajevima i tako dalje tamo dakle ti trebaš nagraditi da tamo ljudi žive dakle. zašto žive je tamo da taj prostor ima funkciju dakle, u razvojnom smislu, u svakom razvojnom modelu. Što se tiče klasične populacijske politike, dakle, u e, toj, varijanti, dakle, e, svi, čak i izravno davanja financijska i ona ne daju u principu dakle, neke posebne rezultate, ali ta financijska davanja pokazuju za pravo pristup prema dakle, tome. Dakle, da dakle ti želiš, dakle, da ti vrijedno je što i tako dalje, je Dakle, drugo, uh, apsolutno žene koje ulaze u porodinsko razdoblje moraju imati istu plaću nego što su, kao što su imali prije, prije nego što o tome razgovarati imati na porodinom istu da, plaću da, kako ima dok je radila Ne možemo ju kažnjavati, što govor. je imala dijete. Tako. Ali šta se tu dogodilo? I sad ova odluka koja je vezana, jel na, da, koju je odluku, je bila, na, na, na odluku od ovaj kako se zna, pet kuna jel da. porodinske naknade dakle ona je maksimalna pet i opet žene koje imaju više toga se. Dakle kažnjava žena koja ima na... plaću 8000 kuna će morati na svom porodinom se smanjiti plaću za 3500 kuna mjesečno i još je tu nešto, dakle nisu uključene nezaposlene žene. Jel? Da. Dakle, naš predlog je bio između ostalog da nezaposlene žene dobe prosječnu, u porodinskom razdoblju dobe prosječnu plaću u Hrvatskoj. Mi imamo primjer studentica. Pa da, Svojšati? pa da. Dakle, pa ne možeš ti njih isključiti iz te, iz te priče. E, je, i uvijek, ali uvijek prema meni se ide, dakle, nema novaca, nema novaca. Pa da, nema ima novi, za neke stvari, je. uvijek ima novaca. E, onda da. se opet ja vraćam na onu analizu, jel, ja, dakle, tako ukupnog državnog proračuna ja sam izračunao negdje između 13, 14 milijardi, dakle, irelevantnih stavaka u odnosu na ovo. Dakle, to su to, na primjer? Dakle, to su stave, ne znam, materijalni troškovi za ministarstva. Uh, autorski ugovori i tako dalje, tako dalje. Kad da, je puta 20 pa u konačnici, među... da razgovaramo o tome da svaka politička stranka koja je u parlamentu dobi strana, dobiva da. novac da. iz proračuna za svakog zastupnika svaki mjesec dobije 35 tisuća kuna, pa da od toga se pola odreknu bilo bi već za jedan pa dio. Pa i u ovim čak i kriznim vremenima kad se išlo između ostalog, dakle kad neki ljudi nisu praktički mogli doći do plaće i tako dalje, nije se nikad pojavila ni jedna ideja, ok, ajmo mi na 50% smanjiti plaće zastupnicima i ministrima. Da. Nikad niko, ne, razumijete. ne, jer... ne, ne, ne plaće, ja sad uopće ne pričamo, plaćam, ne. plaćam te... ajmo smanjiti koliko naša politička stranka svaki mjesec dobije novaca iz proračuna za naše političke aktivnosti. Je. A sami su to sebi izglasali. Povećao je to SDP, povećao je i, i prihvatio je to HDZ. Dakle, eh, ali eh, ono što sam te još htjela pitati vezano za ove mjere o kojima eh, ti eh, govoriš, dakle, u Mađarskoj su osim promjene, ovo što si rekao, osim promjene cijelog društvenog odnosa Dobro. prema velikim obiteljima i prema ljudima koji žele imati djecu, dakle da je to nešto pozitivno, da Mađarska je zemlja prijatelj, prijatelj obitelji, ove mjere, dakle porezne su dale nevjerojatna... Ali on ima jedan poseban model. Evo, daj i reci nam malo o tome. Dakle, da. kako god živimo u modernom društvu i tako dalje, preko 80% djece se... I dalje još u Hrvatskoj se rađa se u braku, braku tako je. I oni su zapravo to shvatili, počeli su poticati, to je tako zvana stopa bračnosti koja se zove da. u demografiji, počeli su poticati stupanje u brak. Jel? I, e, dakle, mlade ljudi koji stupe u brak, odmah dobe kredit, sad je različite razine, čak ima od 30 do 50.000 eura i tako dalje, jel? i taj kredit dakle dobiju po povoljnim kamatama i oni ga vraćaju ili ga ne vraćaju ovisno o broju djece u toj obitelji. Tako da oni imaju čak i model ako imaju troje djece, da ne moraju taj kredit uopće vraćati. Vraća. Tako da ispada da im je država u da, stvari ja, dala ja, novac. Ja čak tako? ono, ja čak, ja čak ono, kako kak, kak se ono prihvaćam to, znači dakle, bez obzira na sve ovo ono, što govorimo ono izvan ovih materijalnih formi što nam je da. bitno za ovu reprodukciju, jel? da je to, dakle, pokazate da ti želiš, dakle, očuvati vlastito društvo i tako dalje i da ga želiš između ostalog nizati. I sad to ono što ste vi rekli, što ste ti rekli, pardon, su proglasili za pravo prijatelji obitelji. Dakle, to je, to je ono. I, I sad može neko politički, ne znam što govoriti, dakle, to je postupak koji je primjeren i taj model apsolutno mi možemo primjeriti. Ali, ali ono što su pokazala, ja sam čitala neke, neke istraživanje, neke radove koje su pisali profesori obiteljskog prava da. u Hrvatskoj. Ono što se pokazuje kod ove bračnosti koju su Mađari usvojili jest da je brak, gledajući sve druge oblike života između muškaraca i žena, je, je model institucija koja daje najveći osjećaj Jasno. sigurnosti. Jasno. I da u tom... A pogotovo pa to ovim nesigurnim vremenima u ovim sad. Nesigurni sad. Vremen. I ti sada u stvari poticanjem da ljudi uđu u brak, u stvari potičeš ih da stvore sigurne uvite u kojima će imati djecu. I stvara se uređenost društva. Sasvim je. drugačija. Dakle, vi imate recimo jedan od glavnih razloga, mislim, među ostalog isiljavanja iz Hrvatske i neuređeno hrvatsko društvo. Je, ne I način upravljanja hrvatskom i tako, tako. dalje sad ne spominje to. Jel? Ali, kada da... govorimo, ali kada govorimo o, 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 neredu, možemo sad se opet vratiti vratiti na ovo što se dogodilo sa sada sa mjerom roditelja odgojte jer to je isto nered. Ja, da ti da. ljudima dvije ponudiš ugovore, kažeš evo ovo je model, oni kažu mi pristajemo na njega i ti sad imaš 5800 obitelji koji su ušle u taj model organiz. 20.000 djece, 20 da. djece, oko više od 6.000 djece vrtičke dobi i sada dođe nova vlast i kaže mi mi jednostrano kažemo da. to ne vrijedi. To što napravili u ne znaš, Ne, nisam opratila, da, da, to je, da, da je pravili, jel? Isto tako su okinuli mjeru i tako dalje i onda je išla ustana tužba. I roditelji se dobili tužbu. Jel? Tako to će se vrlo vjerojatno dogoditi u Hrvatskoj. Jel? Pa, ali zna, ono što bih htjela da još prokomentiram. Ako sada uh, gradonačelnik Tomašević ustraje u, tome, u toj odluci da ukine mjeru roditelju, odgojitelj de facto, ovo što on priča o tisuću kuna, to su sve za maskiranje ukidanja mjere. Uh, ono što bi bio razvoj događaja za očekivati, on će morati, grad Zagreb, će morati zbrinuti vrtički, šest 6.000 nove djece, a imamo 370... A to je nemoguća misija. Tako je. Nemoguća, da. pa nije gradonačelnik Bandić bio Njasnog. bedast, da, pa oni isto razumiju da ovi roditelji koji su doma i koji čuvaju djecu doma neće ići u vrtiće. Ali druga stvar je, dakle, i s jedne strane morat će se zbrinuti djecu, nastat će kaos za sve ljude u Zagrebu koji imaju malu djecu, ali s druge strane, će se sredstva investirati, kako oni obećaju, vrtiće, u nove vrtiće, to ja moram reći, živi bili pa vidjeli. Mi imamo nekoliko vrtića u Zagrebu koji, koji stoje već ne znam koliko i čekaju da ih se napravi. Ali čak i da se doista uloži novac u nove vrtiće, istovremeno, i da se rješava svu tu djecu, istovremeno će se kroz sudske sporove koje će ove obitelji dobivati, morat njima plaćat penali. Nijasno, pa ko će za to odgovarati? E sad tu ja sam čak postavio pitanje, tu postoji osobna odgovornost recimo. Jel? Da, i slažem se s tobom. kaže ne. Kažu ne. Ko kaže ne? Pa kažu ono, oni kažu, kažu, ne, ne, da. ne, ne postoji osobna pa odgovornost, je to je, je tako to politička, u politici, zato politici, tak jednostavno tako i odlučio o je. tome. Jel? Ili kad bi gradonačelnik Tomašević znao da će on osobno odgovarati za štetu koju će napraviti gradu zagrebu sa tužbama je, onda bi on drugačije o ovome razmišljao e, ali mi smo na zadnjem sastanku predložili skupine. ti si sudjelovao ti da. si sudjelovao na sastanku koji su roditelji odgojitelji imali sa uh, gradonačelnikom tomaševićem uh -huh. e, mi smo tad ta, ta njima predlagali e, da se formira radna skupina da tu radnu skupinu čine znanstvenici i političari koji god hoće i tako dalje. Da napravimo sve analize tako. i tako da. napravimo sve moguće analize. Da napravimo analizu po dobi, po spolu, po obrazovanju, po socijalnim primanjima, po stabini i tako dalje. Po tome napraviti projekcije koliko će se ljudi seliti od tih, ne znam, 20, 50, šo, skoro tisuća ljudi i tako dalje. Dakle, šta će se dogoditi? Kolika će između ostalog past reprodukcija to, to stanovništva nakon toga? Jel? Dakle, da se to sve napravi i onda da se to predoći i nakon toga da se donese odluka. Mi oni su to odbili. Jel? Oni su to odbili, dakle, uopće praktički ne žele ono u nekakvim analitičkim postupcima sudjelovati, nego naprosto su i ono zamislili si i to tako između ostalog ide. Jel? Ali, s jedne strane, Imamo gradonačelnika koji je, koji je donio odluku, da, koji je govorio u kampanji da će riješiti problem otpada koji ne rješava, a s druge strane je obećao da neće dirati roditelje od gojitelje, a, njih, a njih, po hitnom, po njih po hitnom postupku u stvari rješava. Da, ja sam čak predložio, tako je tabo njima i njemu, zašto ne zove premijera? pa da naravno pa, što zašto rezona premijera i jel, jel, jel ako ako mi imamo negdje oko 4400 kuna neto koju oni dobivaju tako a 7400 je, brut. je bruto tako čekaj malo pa po kojoj logici između ostalog dakle trebaš za takvu ključnu stratešku nacionalnu stvar između ostalog jer to možeš napraviti da barem to makneš ne znam da se razgovara sa premijerom sa ministrom financija i tako dalje dakle, da govoriš o tome da bi uh, jedan od koraka koji bi mogao pomoći u tome da ova mjera dalje ostane da. da se poštuje da a, a, na nacionalnoj razini se skine porez jel tako da. plaćanje poreza uključujući onda i zagreba nazoč i zagreb tako, tako. Jel? onda bi im to bila ušteda jel tako. onda se ja predložio još nešto e, ja sam je predložio ok ajde ja ću vam napraviti volonterski i tako dalje jel Izrač... e, svaku ću vam stavku u zagrebačkom proračunu izračunati i usporediti s ovim da se vidi dakle je li ovo važni ili ono osim toga to je da će svaku stavku proračun ćeš usporediti sa onim koju korist imamo od mjere rojitelj-odgojitelj. U je, smislu toga da ta djeca ne, ne idu u vrtiće, u smislu toga da ta djeca oslobodila su mjesta za, djec, za djecu majki koje žele raditi, jel' tako? E, I mogu raditi. Dakle, u smislu toga da se rađaju treća djeca, to si da, mislio. Da, to, to, jel'? I s druge strane, recimo, kad smo između ostalog razgovarali, kako oni vrlo često kažu, mi će ih se iz, e, trešta rada djeca nisu socijalizirane. To su gluposti. Čekaj, malo pa ne možeš ti usporediti dakle odgoju djece i odgoju javnoj ustanovi i tako dalje, jel da, da ti to negiraš kao ono, mislim, mislim, tj, okay, još se ja posle pitanje, jeste vrtić vrtići jaslice, jel? Da. Mislim, ali Ko, to je ideologija, dađim, da, to je čista da. ideologija, uh, jer se, uh, jer je li to ideologija političke stranke Možemo, koja uh, ne, de facto, kao da ne priznaju odgoj djece kod kuće, da, da, pa što ne, je njima? Da, to je, pogotovo sad u ovim novim varijantama, jel, odgoja u dakle, i službenim institucijama, još mogu donijeti programe kakve žele i tako dalje. Ali s druge strane, da. u vrijeme korone, pa to je ruglo da, takve da, da, gluposti pričati, gdje djeca stalno ostaju sve više doma. I još nešto je bilo predlagano, predlagano između ostalog da se razvije model polaradnog dakle vremena isto. Dakle, ok, zašto ne bi išli na pola radnog vremena? Neke majke, dakle, žele raditi četiri sata, nek to još bude klizno radno vrijeme, a pola nek koriste mjeru. Dakle, već Tako ćete je. tu smanjiti, dakle, taj trošak koji vi kažete da je trošak, jel? S druge strane, meni su se javljali različiti poslodavci i oni su meni rekli da, mi prihvaćamo takav model i nama isto nije, nije u interesu da majka s osmeno djece radi i svaki mjesec, mjesec dana bude, bude na bolovanju, jel' tako? Ali gle, taj da. model, ono što je meni doista paradoks, da ti imaš sada konačno u društvu mjeru koja vrednuje da. rad žena da. u kući, da, da, da. a možemo, ima snažne feministkinje yes. koje sad u stvari se bore protiv mjere koja konačno financijski vrednuje nevidljiv rad žena. Naravno, naravno, pa to je nevjerojatno pa, pa. koje to licemjerje u cijeloj priči. Ali druga stvar je ovo što ti što kažeš, da mi u Hrvatskoj uopće nemamo dobro razvijenu Mogućnost pola radnog vremena. Dakle. Ti kad pogledaš u švicarskoj, u francuskoj, u njemačkoj kad žene počnu dobivati djecu, on većina tih žena prelazi na upravo da. na pola radnog vremena. I radno vrijeme. I pola i radno vrijeme, tako je. I onda uh, i onda kasnije u životu, kad ta djeca narastu, pređu ponovno na puno radno vrijeme. I to je za poslodavca odličan model. I tu se čak može isto takve poticajne uh, varijante prema poslodavcima ići. Tako Zašto ti poslodavci koji to omogućavaju ne bi dobili manje porez na neke svoje djelatnosti? Mislim, to je elementarna logika. A, Mislim, da nema razgovarati. Jel? Tako, tako da, ovaj, svi se to daje između ostalog poslodavca. Osim toga, ja postavljam pitanje. Ajmo si sad svi zamisliti, javili su se tam žene koje su bile ispred i tako dalje, pa mi je jedna rekla da ima osmero djece, jel? Osmjero djece ajde, od dvije do, do 15. godine starosti. I ja postavljam pitanje, pa je mi mislite da ta žena može imati stalni radni odnos negdje? S druge strane, jedna mi je rekla, gospodine Šterc, ovakav posao koji sad ja radim, na tržištu rada ja ću ga moći raditi kad ću 100 godina. Ja, dakle, to su uglavnom, dakle, do... zato nema te analize, da se vidi, a nema dakle, koje Nema analize te... koje će pokazati, o, Jer ta analiza bi pokazala ono što si ti odmah izračunao, a oni su tvrdili da nema efekta, ti si dokazao da ima, da je oko 30% porastao broj treće rođene I to je, djece. A, a to je izravna korelacija, dakle, dakle, mjera i treće djece, nije korelacija je. prvo djete, razumijete, dakle. jel? E, i onda šta se dogodilo? Dogodilo se, dakle, 2019. i 2020. Dakle, dakle činjenica da je apsolutno rođeno manje djece nego u gradu Zagrebu? Pre, u gradu Zagre, Zagrebu. 20. nego 2019. Ne, 2019. 2020. 20 ne nego prethodne dvije godine. Tako, ali manj. objasni zašto. Zašto? Zato što je u te dvije godine sklopljeno 1100 manje. 1200 manje brakova jer se ljudi nisu da. mogli ženiti radi ja, korone. Da, jer ja, ja, možete <risim> to uzeti u obzir, jel? S druge strane, dakle, i čak i da, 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 da vi, dakle, da ovo što vi tvrdite da, da je istina. Šta možemo tvrditi, odnosno gradovačeva. Ali, vi možete između ostalog napraviti, i uh, trend, kako je bila uh, negativna, uh, negativan trend da nije bilo te mjere. Pa i to možete napraviti, možete usprevidi to sa velikim, ostalim velikim gradima Hrvatskoj. Tako je. Ja? A Zagreb je jedini grad kod kojeg je došlo do porasta tako treće je, rođene da, djece u Hrvatskoj. Tako je, da. I čak je do, došlo do, do porasta i ukupno rođene djece, jel osim Tako te dvije Osim ove dvije godine, 2020. kada svi znamo da. da su parovi koji su imali u da. planu oženice ja. odgađali svoja vjenčanja ja. radi tog radi, što nisu mogli organizirati ih da. zbog korona mjera. E, dakle, ok, ti si sad e, radiš dalje na tome da e, izračunavaš te podatke koje nam pokazuju sve korisnosti ove mjere za grad Zagreb, ok, uh, rekao si i mi smo isto tako, uh, naša udruga ima biti pozvala uh, HDZ i gospodina Hermana koji sjedi u gradskom uh, vijeću kao opozicija, da lijepo na nacionalnoj razini, kad su za ovu mjeru, pa ja, neka provedu da, na nacionalnoj je, razini, tako je jel da, tako? Da, da, um, što još ti vidiš da se sad tu može napraviti? Ja sam ja njima predložio da se obrate predsjedniku. Da, naravno, ovim izravno Izrano premijeru, izrano predsjedniku tako i tako je, dalje. Ja, se, ali, dakle, izrano neki napišu dakle, cijelu je. situaciju, jer ovaj, činjenica jest da mi ovo mi ne možemo mirno gledati u Hrvatskoj. Naravno. Ne? I to nema veze samo sa, e, e, uopće, nekome me baš bio pitao, kao pa ti, e, rekla mi jedna moja kao pa ti prva ne bi tu mjeru koristila. Ja isto imam četvero djece, ona meni veli ti u prvo ne. Pa, pa što šta? onda? I što pa to, to zna? Ja ju ne bi koristila, da. Ali moja možda sestra, da. moja šogorica, moja prijateljica bi ju koristila. Prema tome, ja želim da one imaju pravo to koristiti. I da im por novac poreznik obveznika Zagreb ima jako visoke prireze, E, to, dobro, to ću reći. Bilo je jako puno primjedbi kao zašto bi Zagreb bio privilegiran. Da. Pa to je lokalna odluka. Pa svako od vas može na lokalnoj razini takvu odluku. Svaki gradnik donese, prirez. Ja tako sam, je. Ja sam, kako ja idem po Hrvatskoj, zovem na različite predavanje i tako dalje, ja njima kažem, ok, pa dignite prirez. Tako Prover, je. Provedite referendum u vašoj populaciji i tako, tako dalje. Je. Mi dižemo prirez zbog toga i toga. Tako. I ako vam referendum da, dakle, pozitivan bude, jel? Tako je. Tako, da, ali ljudi te... žele znati kuda ide da. taj novac. Ko, to je ovo što si ti rekao. E, koje stavke su u gradu Zagrebu, koliko ima stavke u proračunu koje su bezvezne? Je. Pa prvo, financiranje udruga. Pa da, nek prestanu da, financirati da, sve udruge, da, uključujući našu udrugu. Nek prestanu. Da. Mi ovako je onako dobijamo gotovo ništa. Ali ono što dobijemo, samo nek daju Nekto roditeljima bojiteljima. Da, ne, tako, je, tako. Tako da, je, da nema nikakve tu ono dilema. Jel? Tako da su sve te primjer, zapravo puno sam tih ružnih komentara iščitao, dakle šta one neradnice, ove, ono. Strašno. One. To, je, to je nevjerojatno ali, koja to ali, ali ono što ja smatram doista problematičnim jest da uh, takav odnos generiraju ljudi iz pozicije političke moći. Jer kada da. tebi jedna saborska zastupnica, Kekin, ovako bezobrazno govori diskriminatorno o ljudima koji imaju više djece na javnoj televiziji kada ti imaš druge političare koji se vrijeđaju žene iz SDP-a ili možemo vrijeđaju velike obitelji ponižavaju te žene onda se stvara atmosfera kao da je dopustivo to. Da, a s obzirom da je mrežni sustav sad potpuno otvoren i svakakvih tu ljudi tako, ima i tako Dakle, nije samo ona, ima jedna isto zastupnica iz SDP-a koja je isto izjavila ono, da, čula toga, sam. Ahmetović i tako dalje. Mislim. Pa da. Ali šta se događa, recimo, kada gledamo tu javnu televiziju, Dakle, ko vodi rasprave o tome na javnom da, televiziji? Ne Čekaj malo, pa koji su to novinari koga oni zovu, mislim. Pa da. Zovu tamo neke likove iz političkih stranaka, partije koje su sasvim slučajno u tome, jel bez ikakvih kriterija. Osim toga ja ću sad ovdje još jednu stvar izreći. Kad je zapravo počela ona, ja bih rekao čak i devastacija, društvena i, i, i devastacija hrvatske uređenosti. U onom dakle vremenu kad su počele formirati se isključivo i jedino političke vlade. Kad se formira politička vlada, onda se na čelu resora, gdje bi trebao biti apsolutno menadžer, čovjek snage, intelektualne, svakakve druge, jel? Vi možete izabrati bilo koga iz stranke, iz stranke partije i tako dalje i staviti ga, evo ti ćeš biti voditi resor. Šta taj, kakav taj ima snagu? Ili taj se uopće može išta, dakle, na, na javnoj sceni reći, recimo, ne znam, predpostavljenom ili nešto, Dakle, ništa. on se uopće ne može boriti za svoj resor, na, ništa, pa makar, ne može, niti ima znanja, niti ima legitimiteta političkog, da. I to je, to je, to, to, to recimo naš ono jako stisnulo, mislim, ok, mi to zovemo politička okupacija Hrvatske, na što se oni jako ljute i tako dalje. Zašto? Zato što postoje isključivo odluke po političkom osjećaju. Ne po znanstvenoj logici, zakonitostima, Ili interesima javnim, koji se temelje na znanosti, već ja. samo da, na tome što da, paše od određenoj partiji. Da, da. Ja. I, da. I recimo, kad sam ja analizirao te stavke u proračunu, no, sam vidio zapravo, mislim, zašto te stavke postoje proračun? Zašto? Zato da se na koji stavke, tra misliš? Različite stavke u proračunu, recimo da. za materijalna davanja, za ovo, za ono. Dakle, da se u principu transferiraju iz proračuna prema, dakle, interesnim grupama koje stoje iza Tako. stranke ili partije koja vodi državu. Ja? I to mi gledamo stalno. Ja? I onda se da opet vraćamo na ovaj tvoj, što si rekao da ima preko tisuću tvrtki u vlasništvu da. Hrvata, koje su toliko snažne da su se digle na međunarodno je, tržište. Da, I kad si ti zamisliš da ti uđe uh, sto takvih tvrtki u Hrvatsku, i da počne poslovati Ma, da. onako kako se posluje, bez političke ikakve potpore i prijateljstva, pa oni bi narušili ovaj sustav. Naravno, naravno. Prema tome, opet je to nečiji interes da se ne pusti da se to ne Hrvate ne Hrvatske da, se to da uđu u Hrvatsku. Ne da, to je to, to. Tako da mi smo tu stisnuti i ja ne vidim zapravo kako ćemo mi napustiti ovu prizemnu poziciju, prizemnu Prizemne. poziciju Europsku. Kako ćemo to? Kad? S kim? jel? Dakle, ja moram priznati da ja to sad ne vidim, ono, ne znam šta bi se tu moralo dogoditi da se to, ono, pomakne, barem ono malo, ono korak dalje. Jer ove sve najave, najave puste i tako dalje, bit će, dogodit će se ovo, ne znam šta, vi, mislim, svi registriramo silne milijarde koje su iz fondova usmjerene, ne znam kam, u Slavoniji, ovo. On, zemlja koja je, među ostalog, misli svoj ukupni razvitak temeljiti na fondovskim modelima. Pa to je iluzija, mislim, taj je Pa to je jedino s čime se premijer hvala. Hvala ništa. A istovremeno dolazi do prodaje sve veće, odnosno iznajmljivanja te zemlje na 50 godina strancima. Prema tome, to je opet drugi proces koji se paralelno, paralelno događa. Pa, da, i počela je ta zapravo i kupovina, ako baš hoćemo ono zemlje, mislim, mi više nismo te snage i te moći da mi ne, neke stvari održimo i tako dalje. Stranci koji su moćni od nas će pokupovati naše najljepše lokacije po obali i tako dalje, najvrijedniju zemlju. Pa evo tamo na Banovini mi pričaju, ono, ne znam, metar kvadratne zemlje je ne znam, 3 kune. Da. Tri kune, dođe neko tam kupi s lijevom rukom kaj god hoće, mislim, tako da... Jednostavno nestajemo. Mislim to je, to je demografski nestanak, mislim da. I zašto otega... političke kaste koje, bi bile pla, koje su na plaći i dobivaju plaće privilegije da bi se borile protiv toga i ra, ne rade. Ali dobro, evo ti radiš Stjepane. Puno ti hvala za ovaj za tvoj angažman. Vidimo da se ove roditelji odgojitelji čvrsto sada su se postavili i uh, traže je, je. poštivanje svojih zakonskih je. prava što je I drže, mene... i drže svoje dostojanstvo. I drže Bez dođe, svaka čast. Tako je. Je. Zbijam, je, je super. Vidimo da imamo tu dvije inicijative, imamo dvije uh, re, or, organizirali su se u dvije grupe, jedna je udrugu su osnovali, dakle Hrvatska udruga za hrvatska udruga roditelja odgojitelja druga je inicijativa uh, građanska djeca su budućnost hrvatske oni surađuju i suprotstavljaju se ovome uh, na političkom ukidanju de facto uh, nečeg što je uspješno i što, uh, što osigurava uh, 20.000 djece da, u gradu zagrebu da, samo koja je to brojka ja, ja kad si to zamislim da, se, da je bilo tko taknuo 20.000 djece na ovaj način, pokušava ih im nanijeti ovakvu štetu kako im se sad pokušava nanijeti, pa to bi bila čovječe vrisak do neba. Jel? Da, sad... apsolutno. Mislim, ne, to je, opet se sve svodi na to, je li to sve skupa slučajno? Da. Je, li je to dio nekakvog ono, nekakve kombinacije? Osim toga, ja sam to već izrekao u javnosti. Dakle, nije Hrvatska slomljena ratom 90. godina. Da, nije, ne. I sad se oameni na 19, na To ja? mi gledamo, mislim, mislim, može meni sad ne znam ko ne zna što reći. OK može bilo što reći mislim mi ipak dolazimo iz nekakvog sustava znanstvenog koji znači nekakve analize naravno nekakve projekcije, pa nekako razmišljanje nekakvo planiranje u budućnosti nekakvi modeli mislim, čar, za razvoj pa naravno da? pa to na, na tome to svi rade za sve da. za prodaju za prodaju proizvoda kako ne bi radili za budućnost zemlje ali ti si bio još samo za kraj da mi reku si da bi da je vas četvero radilo na ovoj mjeri da, da, da četiri profesora jel da je na mjeri i odgojite. Ja ih sad neću spominjati, ja sam dobro. samo jednog spominjao koji je dobro. demograf, ostalo dva su bila da. ekonomista i Dobro, tako dobro, dalje, ne treba da. ne kažu, ali to daj, ti je to bila ono, ajmo sad politički daj zadatak nekom, on će to između tako odraditi. Napravili ste da, mjeru i koja je očito je dokazala učinkovitost i to ne, je mislim, super. Mislim, to je... To u principu, u principu da, je, da, je, da tako kažemo ovo normalna zemlja, sad ću pod navodicima i tako dalje, jel? Mi ne bi uopće tome raspravljali. Ma naravno. Ja, uopće ne bi raspravljali i tako dalje. Onda recimo te silne navale, ne znam, to je trošak, potrošili smo naše novce. Čije, mislim, Čije novce? novce? Pa to je mi, ti ja če, plaćamo plaćam u prirezu u Zagrebu. Ja sam presretna da se moj prirez koristi upravo za konkretne obitelji i konkretnu djecu. Naravno. Konačno da znam da moj novac ide za nešto korisno. Da, a ne a, da ide iz proračnog stava interes, prema interesnim skupina Tako mislim. je, tako. Dobro, puno ti hvala evo, za ovaj razgovor. pa bit će još prilike. Ove, ove teme su nam važne i nastavi ćemo uh, o njima razgovarati. Naš će između ostalog na te teme prisiljavati stalni negativni pokazatelji koji će dakle. nas sustizati. I bila je, u politici je bila onako prilike ono spika, kako ja to kažem, pa pusti njih, pusti, to će se ispuhati u javnosti. I ja njima kažem neće se spuhati. Zašto? Zato što će nas svaki novi pokazatelj ponovo negativni ponovo vratiti na početak. Tako je. A sad će nas vratiti na početak i popis stanovništva o kojem Tako nažalost je. nismo i Ali recimo, recimo još. Da. Dakle, popis stanovništva prije svega se radi u funkciji eh, dohvata potencijala ukupnog eh, koji je teme za planiranje. Ukupnog razvoja i svakog drugog razvoja. Jel? Dakle, dakle, to je teme. Prema tome, on se mora ozbiljno, k njemu se mora pristupiti. E, mora se dakle, uvažavati osnovne definicije koje nam dolaze iz Eurostata i tako dalje i naravno mora se provoditi sukladno tome da dobijemo stvarno stanje. Jel? Popis u Hrvatskoj 2021. godine je, e, dakle, u, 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 pomaknuti iz na trideset jel? I uglavnom su sve zemlje oko nas to odgodile za 2022. godinu, jedino mi to nismo odgodili. E, nekoliko ključnih pretpostavki za popis nije napravljeno, nije recimo napravljen e, klasični predpopis stanovništva, gdje vi popisujete jedan dio populacije i na osnovu tog popisa testirate za pravo konačne rezultate i tako dalje, Drugo, nije napravljen savjet za popis stanovništva, koje, e, taj savjet ima sve uređene zemlje i taj savjet čine stručnjaci iz te problematike šire, e, dakle, to je zna, uglavnom znanstveni savjet, jel? Nije napravljena procjena Uh, ukupnog stanovništva Hrvatske na, osta, na osnovu ostalih baza podataka, zdravstvenog sustava, poreznog sustava, obrazovnog sustava i tako dalje, da imamo sliku, dakle, da možemo testirati između ostalog uh, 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 rezultate, ali njihovu vrijednost. I ovaj, pogotovo s obzirom na iskustvo 2000 popisa 2011. godine, kad je bilo jako puno posrednog popisivanja i kad je jako puno bilo takozvane intention ili namjere. Dakle, to znači da neko ko izjavi da želi prebivati u Hrvatskoj u sljedećih godina dana, popisuje se kao stalni stanovnik Hrvatske, jel? ili recimo posebno popisivanje znači dakle popisivač uđe u obitelj dakle u kućanstvo i zatekne jednu osobu koja odgovara za tri ili četiri osobe za koje mi ne znamo jesu oni stalni stanovnici po definiciji eurostata hrvatske jel prema tome a s druge strane smo imali iskustvo da su već e, prvi konačni rezultati, rezultati popisa stanovništva kad, kad su oni konačni kad se dobije etnička struktura stanovništva onda zapravo reagira politika i tako dalje dakle odmah po tim rezultatima je zatražena dvopismenost tamo jel kako obično se to kaže, dvojezičnost, ali i ovaj, u podonavlju. Jel? I imamo to iskustvo. I šta sad se dogodilo u ovom popisu? Dakle, mi smo uveli prvi put e-popisivanje. E, mi smo tražili, između ostalog, kad je već e-popisivanje, da popišemo ukupno hrvatsku populaciju. Nema nikakvog razloga da mi ne popišemo hrvatsku populaciju u hrvatskom središtu. Jer mogu kroz e-sustav, okay. mogu, bez ikakvih problema. Drugo, u taj e-sustav je mogo svako ući. Mogu, mogu odgovoriti što želi. Tako je. Dakle, može odgovoriti o broju članova obitelji, o veličini stana, o primanjima, dakle, sve može odgovoriti, jel? I na koncu, kakva će ta kontrola biti? A s druge strane, opet je na čelu Državnog zavoda statistiku postavljena politička osoba koja nema veze s tim i tako dalje, I sad, naravno, ona se postavlja iznad svih ljudi tamo. Ja sam čak imao ono popriličnu neugodnost u jednom saborskom odboru gdje smo raspravljali o tome, e, gdje su došli predstavnici Državnog zavoda za statistiku i dio zastupnika koji su u tom odboru i gdje meni na stol došao zakon o popisu stanovništva. Ja postavljam normalno kao znanstvenik elementarno pitanje koje je radio recenziju zakona. Koje je radio recenziju popisnice. Oni su se ne Zašto? Na se da ja nemam pravo ispitivati samo ljude, da, da je ovo ugledan dom i tako pa dalje. sve u redu. <laughs> tako da ovaj... Zašto ne bi postavio? Da, da, to bi trebalo biti javni pa, podatak da, aravno, da one to, koje to... radio stoji iza toga. Jer mi smo to puno stvari, dakle, napravili koje... Nismo napravili koje, koje, su bile jako bitne sutra, jel? Ako baš hoćemo, ja ću sad jednu stvar spomenuti. Dakle, ono što ja vrlo često spominjem, dakle, razlikovanje etničke pripadnosti i nacionalne pripadnosti, jel? Dakle, nacionalnost se niti u jednoj uređenoj državi ne definira prema etničkoj pripadnosti, nego se definira prema državi, teritoriju, društvu, političkom sustavu i tako dalje. Jel? A onda unutar toga su različite etničke različitosti, od prevladavajuće etničke populacije, jel, Hrvatske, do manjinske populacije ovo, dakle, ove nacionalne manjine koje imamo, to je relikt bivše države, jel? Nažalost, on je stavljeni ustav kao takav i tako dalje, jel? I on se koristi u političkom sustavu. Mi to danas gledamo, jel? Dakle, Naravno. gotovo da se, da se uvjetuje Hrvatskoj Kroz taj takav politički sustav neke postupke političke, jel? Tako da, ovaj, i sad, dakle, mi ne očekujemo tog popisa ništa puno, jel? E, mi očekujemo da će Hrvatska biti ispod 3 milijuna i 900 tisuća stanovnika, nije to teško izračunati na osnovu prirodnog pada od 2011. na osnovu negativne vanjske migracijske bilance itd. Jel? Iako i to još nije relevantno, zašto? Zato što mi nemamo uh, jasnoću iseljavanja jer se dio te populacije se ne odjavljuje formalno, Dakle, one ostaje stalni stanovnici i ostaju u biračkom popisu i sad, dakle, ovih izmjena i svašta tu ne nabrajamo, jel? Tako da, dakle, mi smo, to je za mene na neki način politički zapravo popis stanovništva, umjesto da nam je to ono strateški. Odnosno da je to prilika da napravimo reality check. Tako je, da. Tako. Osnovna stvar da vidimo kakva je stvarnost, tako, ja, da. Ja, ja. Dobro, e, kada dobijemo finalno, sad ne razumijem kad ćemo dobiti te podatke? Pa mi ćemo <laughs> da. da oni su najavili, dakle za dva mjeseca, dakle tamo negdje čini mi se da su najavili krajem prvog ili početkom drugog mjeseca, da će dobiti, to su tzv. prvi rezultati popisa stanovništva, jel? oni ne sudjeluju, ne, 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 oni ne daju nam strukture, odnosno zastav stanovništva, nego nam daju zapravo ukupne brojeve taj, vezano za pojedine teritorijne jedinice i tako dalje, jel? I onda će to nešto moći uspoređivati tako, ali popisi stanovništva su uvijek izazivaju političke ono, kontroverze, da tako kažemo, U bivšoj državi isto, jel? Pogotovo, dakle, tada nacionalni sastav stanovništva, jel? Ali kad sam još ovo spomenuo, zapravo sam ću ovo reći. Po kojoj logici neko tko je različite etničke pripadnosti u Hrvatskoj se ne može izjasniti za hrvatsku nacionalnost? Tako je. Tako je, rođen je od oca, od oca recimo Slovenca, majke Slovenke, a on kaže ja sam Hrvat. Čak i nezavisno od toga, on tako može je. biti ja sam dio ovog prostora i tako društvo, je. i to, jel, tako je. Ja se po nacionalnosti sam Hrvat, a po etičkoj pripadnosti sam može izjasniti Što mircem. god, da, tako je, Tako da mi ni sami nismo posložili puno toga, ali osim toga ne, uopće politički ne želi uključivati znanost u ničemu, mislim. Da. A osim toga imate i u znanstvenom sustavu je, je problem. Dakle, imate veliki dio znanstvenika koji su podanici zapravo, klasični. Gotovo bih rekao ono veći nego što su, su partijska i stranoška vojska. Jel? A s druge strane, oni koji imaju nekakav stav na osnovu, naravno, svojih rezultata i ne, na neki način svojih znanstvenik, pa ako baš hoćemo intelektualni pretpostavci, pretpostavki oni su, tretiraju se kod diverzanti ono, u, u društvu. Jel? Tako da... Ne znam, eto. Mo, puno posla mo, da, je još da, pred nama. Da, puno posla, ali eto, nadamo se, nadamo se da ćemo se ipak izvučiti. O, ja mislim da hoćemo. Samo, mislim, treba, treba raditi. Sva što smo prošli, e, sva što smo prošli u prošlosti, e, kao grupa, kao narod, kao i e, e, izdržali. Pa mislim da ćemo i za ovo naći rješenje. Tebi u svakom slučaju hvala na tvom doprinosu i profesionalnom pozivu, da... i osobnom. I bit ćeš prilike za razvoj. Hvala razlog. na pozivu i lijepo za svima Evo, pozdravljam vas, dragi gledatelji. Hvala vam. Do sljedeće prilike.